Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas će dominirati umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Puhaće je slab do umjeren vjetar istočni i sjeveroistočni. U istočnoj i centralnoj Bosni u jutarnjim satima subota će biti djelomično oblačna, ponegdje i sunčana, dok će padavine i grmljavina biti zastupljene u drugom dijelu dana. Najviša temperatura iznosit će 23 stepena u Goraždu i Zvorniku, dok će hladnije biti u Srebrenici 21. U Sembiri i Posavini jutarnje temperature će danas biti prilično ugodne, pa će iznositi oko 13 stepeni. Tokom dana je predviđena destabilizacija koja će donijeti kišovito vrijeme, a u Bijelini i grmljavinsko nevrijeme. Živa u termometru dosezat će do najviše 24. podjoka u Derventi. Na zapadu i sjeverozapadu pada atmosferskog pritiska, danas će se nastaviti u većini gradova. Dnevni maksimum iznosit će 24 stepena u Velikoj Kladuši, gdje će uslijediti stabilizacija te sunčano vrijeme. Dugotrajnog razvedravanja još uvijek nema na vidiku, pa će tako i naredna sedmica započeti uz padavine. Na jugu naše zemlje prognozirano je vedro vrijeme. Kako dan bude odmicao, povećana pojava oblačnosti od popodnevnih sati uzrokovat će oborine. Dnevne vrijednosti zraka svakako će biti u porastu, pa će tako u Neumu biti zabilježeno 27 stepeni, Trebinju 25, a nešto hladnije u Tomislavgradu 21. Sljedeća tri dana teško je izdvojiti onaj kad kiše neće biti barem ponegdje. Mjestimice obilnija ponovo je vrlo vjerovatna u ponedjeljak, naročito na Jadranu i u obliku pljuskova. Izuzetak je Rijeka, u kojoj će se zadržati stabilna vremenska slika. U susjednoj Srbiji danas će uslijediti blago zahlađenje, ali od ponedjeljka ponovo toplije. Razvedravanje je prognozirano u ponedjeljak u Nišu i Kragujevcu. Slične vremenske prilike dominirat će i u ostatku gradova iz okruženja. Samo će u Beču i Ljubljani danas biti sunčano. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.